Prije samo nekoliko mjeseci na ovom istom mjestu u dvorani Vijuš slavila je Gimka Uspinjača svoj pomalo neočekivani naslov osvajača Kupa Hrvatske. Za njih je Slavonski Brod tada bio sretan, dok ga novo vrijeme ne pamti po dobrome, s obzirom da nisu osvojili kup koji su mnogi vidjeli u njihovim rukama. Sada, uoči početka nove sezone, malo su se izmiješale karte u igračkim postavama, te je novo vrijeme jače za još jednog Brazilca Andersona i za novog Slovenca Friedrišeka. S druge strane, Gimka Uspinjaču napustili su Duvančić, Jamičić i Matković, što se na kraju pokazalo ključnim, te je novo vrijeme lako došlo do uvjerljive pobjede sa 4-0 i naslova pobjednika Superkupa. Procjena svih, uključujući mene, je da smo nekih 10-15% jači od prošle godine. Iako smo lani bili izuzetno povezani i homogeni kao ekipa, mislim da smo u istom pravcu krenuli ove godine, s tim da smo dobili jako dobra pojačanja u vidu malog Andersona i Friedrišeka. Mislim da ćemo rasti, s obzirom da ovo prva službena utakmica, još se tu neke stvari otkrivaju među nama, ali idemo naprijed. Još smo nekako prvo poluvrijeme smo stvarali i šanse i nekako i posjed lopte išao bolje. Ne znam zašto takav respekt. Ok, respekt da, ali nekako smo bili bez duela. Znači, ne možeš ovaj sport igrati ako nisi na rubu prekršaja. Jednostavno smo puštali previše vremena. Imam osjećaj kao da smo bili pod nekim dojmom. Treba svakog poraza nešto naučiti. Čeka nas skver, doma ništa, idemo dalje. Glava gore, kak se veli. Već u trećoj minuti novo vrijeme dolazi do vodstva kada je Kazazić iz slobodnog udarca vidio dobro postavljenog osretkara na drugoj vratnici i kojem je dao loptu, a Slovencu nije bilo teško poslati u praznu mrežu za 1-0. Nakon primljenog gola, Zagrepčani nisu imali niti jednu pravu prigodu za poravnanje, a onda su Makarani udvostručili svoje vodstvo. Igrala se 15. minuta kada je akcija krenula od Bajruševića, koji je uposlio Friedrišeka, a on vraća u sredinu za Brazilca Viniciusa, koji nema težak zadatak za 2-0. U drugom poluvremenu nije bilo velikih prigoda na obje strane, a onda su gledatelji u 32. minuti vidjeli pravu malu minijaturu drugog Brazilca novog vremena. Naime, mladi 20-godišnji Anderson sve je sam napravio i onda pogodio pokraj Marka Vukovića za 3-0. Samo dvije minute kasnije ponovno je na sceni Anderson, koji je dobro prošao kroz obranu Gimka Uspinjače, a njegov sunarodnjak Vinicius pred golom još ljepšim potezom šalja loptu u mrežu za konačni novo vrijeme Gimka Uspinjača 4-0. Danas smo pokazali pravi karakter, svi smo bili ko jedno i danas se to pokazalo na parketu gdje smo ostavili srce i mislim da smo na kraju sasvim zasluženo pobjedili i donijeli ovaj trofej kojega klub nema. Naravno, prvi je u povijesti i sigurno smo sretni da smo na ovaj način počeli sezonu i sigurno nama su ciljevi visoki i mi ćemo nastaviti raditi i pripremati se za sve nadalje i utakmice i trofeje. Prvo čestitam protivnicima, danas su, moramo priznati, teško je srce, ali bili su bolji. Prvo poluvrijeme iz naše dvije greške su oni poveli i mi smo u prvom poluvremenu čak imali još neke dobre šanse, međutim drugo poluvrijeme smo igrali na znatno manjoj razini, lošoj razini nego prvo poluvrijeme i težak rezultat, 4-0, ali šta je tu je. No, borba, idemo dalje i to je to. Uz Komisiju za mali nogomet Hrvatskog nogometnog saveza suorganizator prvog povijesnog superkupa u futsalu bio je malonogometni klub Brod 035. Ja sam zadovoljan posjetom, zadovoljan sam organizacijom, dobio sam sve pohvale da smo to dobro organizirali kao grad i kao klub. Jednostavno, evo, ovim putem se ponovo zahvaljujem Komisiji za mali nogomet i Hrvatskom nogometnom savezu što je nam ponovo dalo, ja bih rekao, to je jedna čast da takav događaj, evo, prvi futsal u Hrvatskoj državi, superkupa, mi organiziramo kao grad. Nakon toga što je ispalo iz Slavonije dva prvoligaša, mi i Osijek Helmeu, ipak su naši ljubitelji futsala na početku ove kraja ljeta, početku jesen, ipak uživali u pravom istinskom hrvatskom prvoligaškom futsalu. Utakmica superkupa u futsalu bila je najava početka nove sezone u prvoj hrvatskoj malo nogometnoj ligi koja počinje ovog vikenda. Tako će novo vrijeme iz Makarske krenuti u obranu dvostrukog naslova, dok ih ove jeseni očekuje nastup i u Ligi prvaka.